Mjesni odbori u općini Dubrovačko Primorje još od 2015. legalno ne postoje, poručuje član nezavisne liste Dubrovačkog Primorja i predsjednik općinskog vijeća Vlaho Mozara. Mislim, ljudi imaju ili glume da su mjesni odbora, iako više nisu. Znači, posljednji izbori za mjesne odbore održani su 2011. što znači da je 2015. njima istekao mandat. Znači, svako daljnje djelovanje mjesnih odbora je jednostavno ilegalno. Probleme sela treba rješavati neko legalno tijelo, a ne pojedinci samoprozvani koji glume da imaju neku, ako reću, moć, a u biti su ono samoprozvani šerifi. Dakle, mjesni odbori koliko toliko djeluju, no posljednjim izabranim članovima vijeća mandat je istekao prije punih 7 godina. Zbog toga u rujnu 2021. općinsko vijeće Dubrovačkog Primorja od općine traži provjeru radnji mjesnih odbora, provjeru bankovnih računa i propisno raspuštanje starih odbora. Općina to nije izvršila, pa su se okrenuli Ministarstvu pravosuđa i uprave. Tražili smo inspekciju, inače ne pribjegavamo naravno takvim rješenjima, ali ovdje to bilo potrebno zato što je općina srušila našu odluku vijeća u kojoj smo tražili nekoliko stvari da bi općina sve to poslala na ocjenu zakonitosti i to je srušeno na upravnom sudu radi nekakvih sitnica i možda pogrešnih nadležnosti. Prema Zakonu o lokalnoj i područnoj samoupravi, općina je dužna provesti izbore za mjesne odbore i regulirati pitanja samouprave. Iz ministarstva su poručili kako zbog toga nisu ovlašteni obaviti nadzor, jer prema Zakonu za funkcioniranje mjesne samouprave zadužena je upravo općina. Mi smo s tim problemom izašli u javnost kad smo vidjeli da općina, to jest da gospodin načelnik i sva njegova, hajmo reći, ekipa, da oni nemaju nikakve volje za rješavanje tega problema, da oni se izvlače na nedostatak novca, da se izvlače na koronu, onda smo shvatili u biti i mi jednostavno ne možemo očekivati tu njihovu suradnju ni pomoć. Iz ministarstva su na sve ove navode zatražili i očitovanje općine Dubrovačko Primorje. Kontaktirali smo i načelnika ove općine Nikolu Knežića, no on je poručio kako će odgovore na naša pitanja dati u ponedjeljak.